And it's like an ocean, and the waves they crash and fall, and I feel the motion. 'Cause we're big and then we're small, and sometimes we lose it. Ćao svima i dobrodošli na novi video, a koji drugi nego na Bullet Journal setup za mjesec mart. Ovoga puta sam se odlučila za proljetnu temu, da malo se igram sa bojama. Također eksperimentala sam sa vodenim bojama koje sam izvlačila iz ovih brush pens koje imam, odnosno iz markera. Sve ću vam naravno to pokazati. Ovaj put sam se potrudila da crtam na kameri. Našla sam si svoj setup koji sam pravila 40 minuta, ali nema veze, bilo mi je okej crtati, malo mi sam drtala ruka, ali nema veze. Inspiraciju sam pronašla na Pinterestu i naravno prilagodila onome što meni treba. U Bullet Journalu ovaj put će to biti cover page, weekly spreadovi i mood tracker i habit tracker. Mislim da je dovoljno, još moram za Bali da napravim neki spread gdje ću pisati šta želim da vidim tamo, koje videe želim da snimam i da isplaniram put u Bullet Journalu, jer zato mi to služi. Tako da, hajde da počnemo, eto da vidite šta sam ja to nacrtala. I čao od Arnele iza jako lošeg mikrofona. I taj mikrofon ću okriviti za možda loši audio. Kao što možete da vidite, ja sam skicirala sve što želim da crtam danas. I također dole u uglu ćete moći vidjeti svaki put kada koristim neku novu olovku ili nešto šta to koristim. I naravno u opisu ću vam to uvijek linkovati, eto da se zna za u budući. I ovdje nemam nešto sad previše da objašnjavam. Jednostavno sam crtala cvijeće prema inspiraciji koju sam vam spomenula na početku, prelazim sa ovim tankim markerom preko njih, čekam jedan tanji da mi dođe, onda bi vam se još ljepše izgledalo. Ali evo, za sada imam samo to. Bacila sam naravno kalendarčić na početku da imam i sad ću vas pustiti da uživate u timelapsu sa muzikom. Ovo je jedan trik za one koje žele da rade kaligrafiju, a ne znaju, uključujući i mene, mislim, znam manje više, ali ovo mi je draži način da radim. Dakle, na svaku liniju koja ide prema dole, dakle kada crtate, kad pišete, odnosno slova, svaka linija koja ide prema dole, poduplate je i onda ispadne ovako kao fake kaligrafija, to se tako zove. Na sljedeću stranicu sam odlučila staviti habit tracker i mood tracker. Rekla sam sebi ne želim da pratim više od 3 navike po mjesecu, zato što mi je nekako previše, možda su mi i 3 čak previše. Također ne želim da ponavljam one od prošlog mjeseca ukoliko sam uspjela da ih uspostavim. A što se tiče mood trackera, tu sam sa šestarom nacrtala savršen krug i po tom krugu sam nacrtala 31 cvijet koji ću na dnevnoj bazi ispunjavati sa raspoloženjem, sa moodom u boji u kojoj odredim. Kasnije ću sve ovo bojiti, zbog toga vidite samo crno-bijelo. Htjela sam prvo sve da završim što se tiče crnog markera, pa ćete to vidjeti kasnije. Midnight winter sky, you're all on earth, and I gotta have it all. Na
sljedeću stranu stavljam spendings i savings spreadove. Ovo su iskreno bili najkorisniji prošli mjesec jer sam baš dosta uspjela da uštedim i da pratim na kakve gluposti bacam pare. Tačno me je sramota nekad napisat na kakve gluposti bacam pare, tako da sam to prestala da radim manje više. A što se tiče savings spreada, tu sam upisivala svaki put kada u kasicu ili na karticu, ne znam, uplatim 10 eura, na primjer, ili više, onda onako satisfying je prekrižiti tu kockicu kada nešto uštedite, tako da sam ja ovaj put napravila tabelcu, samo ne znam da li ću 5 ili 10 eura manje ću para ovaj mjesec uspjeti uštediti. I da, dakle, samo prekrižim kockicu kada nešto ispunim ili kad dođem do nekog cilja. Što se tiče spending spreada, tu sam samo upisivala plus minus, odnosno koliko sam zaradila, koliko sam potrošila i da li sam to ubacila u kasu prasicu, gospođu Piggy, kako ja zovem, ili jel sam, ne znam, bacila u zrak i pare su same od sve nestala, dakle nisam ništa komplikovano htjela da bilježim, nisam u financijama, ne znam, znam plus minus i to je to. Feel the same, and I screen your calls, 'cause we don't talk anymore. I'm cleaning out my house, and finally I can breathe. I'm trying to move on. Gledajući prošli mjesec, nije mi trebalo baš previše prostora, odnosno nisam baš morala duplericu za svaku sedmicu posvijetiti. Tako da sam ovaj put odlučila malo eksperimentisati i izmislila sam ova robis, nisam ja izmislila, ali sam napravila takozvana Dutch door, holandska vrata, koja sam, kao što ste mogli vidjeti, izrezala malo prije skalperom. Obavezno ispod stavite neki magazin čisto da ne sjećete pola bullet journala. Kao što možete da vidjeti, dakle, na jednim vratima je jedna sedmica, na drugim druga, treća i kao što možete da pogledite na četvrtu. Četvrta sedmica sa strane ćete također vidjeti, sam kao malo podebljala crno i tu ću bijelom olovkom napisati dane u sedmici, odnosno koji je datum i u sredini su dani. Better off not friends. It's
Sada kada sam završila sa crtanjem, prelazimo na bojenje svega. Danas koristim watercolor tehnik za koju vam je potrebno malo vode, ubrus na koji ćete moći da malo cijedite vodu, i danas koristim stationary brush pens iz koje ću, da kažem, izvlačiti boju. U njima dođe i ovaj kist sa vodom unutra. Dakle, napunite vodom i možete kada pritisnete voda izlazi. Nije vam neophodan taj kist, ali eto, možete najobičnije uzeti i koristiti vodu sa strane. Također vam treba i ova plastična neka površina na koju možete da miješate te boje, kao što sada ja to počnem da radim. Također u starom bullet journalu sam probavala, testirala, kao što ste mogli da vidite, koje sve kombinacije mogu da napravim, i fascinantno mi je zato što mislim da mogu sad kupiti svaku boju svijeta, a ovi flomaster čak nisu uvijek ni jeftini, tako da je super da možete da miješate boje i da uštedite novac, što da ne. Moram reći da mi je u ovom bullet journalu i Stradivariju sam grozno ispala zato što je jako tanak papir. U ovome apsolutno nikakvih problema nisam imala. I kao što možete vidjeti, ja sam tu stavila svjetliju zelenu, tamnju zelenu i malo crne. Vodu, kao što sam rekla, od ubrus. Što više vode imate, bit će vam transparentnija boja, da kažem, tako da preporučujem vam da ocijedite što više vode i da koristite samo onoliko koliko vam je potrebno. Također može vam se papir brzo, ne znam kako da kažem to, ali smežurat, nije to riječ, ne znam kako da kažem. I ovdje sam sada miješala dok nisam dobila zelenu sa koju sam sretna. Nemam marker koji ima zelenu koju ja želim, ali kao što možete da vidite, uspjela sam da izmiksam baš onako neku lijepu tone down zelenu forest. I za danas sam se odlučila da koristim onako okir boju, žutu, jednu jako lijepu plavu koju sam smiksala i čini mi se rozu kasnije. Dakle, sve što radite, uzmate boju sa ovog poklopca od Pavlake i bojite ono što želite. Također bih vam preporučila da na posebnom papiru prvo nacrtate nešto sa crnim markerom i onda prijeđete sa ovim bojama vodenim preko njega da vidite da li se taj crni marker da li će se razmazati, da? Sorry, ovaj mikron se ne razmazuje, tako da, eto, preporuka moja. Kao posljednju boju sam koristila ovu dual head colored pen u rozo boju, zato što nisam baš mogla da naprijem svjetlju rozu od ove. Također, radila sam pen test na kraju bullet journala i preporučujem svima, čisto da znate kako boje izlaze na papiru, jer nisu uvijek iste i možete jednostavno da odredite svoju neku color palette za taj, na primjer, mjesec, da se držite toga i da se držite teme. Into the night time.
I dragi moji, to je bilo to što se tiče ovog videa, ja se iskreno nadam da vam se svidio i ukoliko napravite nešto slično, obavezno me označite na Instagramu ili na TikToku. Šalim se. Mi se vidimo već u sljedećem videu. Ćao!